Dobro večer. Ja sam Rozi Kugli i večeras bi vam malo predstavila svoju knjigu Tragovi u vremenu. Ova knjiga nastala je uz potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske, Grada Zagreba, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, a također se zahvaljujem i Muzeju Grada Zagreba na ustupljenim arhivskim fotografijama. Ulazim u prodavaonicu na dobro mi znanoj, srcu priraslo zagrebačkoj adresi, Ilica 30. Ne, nisam došla kupiti nešto, premda se usput zagledam u zgodne bluzice, haljine, ženske hlače, cipele i torbice, sve ono što se nudi znatiželjnim ženskim očima. Ovlaš promatram sve to bogatstvo boja i oblika, dotaknem poneki materijal, okrenem ceduljicu s cijenom, ali sve me to zapravo uopće ne zanima. Privuklo me nešto sasvim drugo. Uspomene na jedno davno minulo vrijeme, moje uspomene i one o kojima sam slušala drugih. Žudim oživjeti ih i tražim neko tiho, osamljeno mjesto gdje ću sjesti i potiho prebirati po svojim sjećanjima, gdje ću možda, tko zna, očutjeti miris knjiga koje su nekoć bile vladarice ovih prostora. Miris koji se zacijelom tijekom tolikih desetljeća uvukao i u te zidove, sada prevučene slojevima boja, koji su zauvijek potisnule u zaborav, poništile sve te davne godine do kojih mi je toliko stalo. To su godine, desetljeća, u kojima se ovdje među ovim zidovima odvijala životna drama obitelji poznatih knjižara s kojima dijelim isto prezime. I čini mi se kao da vidim njihove ruke dok posežu za knjigama na policama, kao da osluškujem njihove glasove i glasove onih koji su došli ovdje potražiti nešto što će ih zabaviti ili poučiti, odvesti na neka daleka mjesta o kojima snatre kao ožuđenim lukama, u kojima će pronaći smiraj svojih čežnji. I plovim, plovim polako i ja, u ono davno vrijeme, u davno minulu mladost čovjeka koji je na ovom mjestu stvorio nešto što je obilježilo desetljeća kulture u našem gradu i u Hrvatskoj. Ovo je saga o obitelji s kojom me veže zajedničko prezime kao i nevidljive spone ljubavi prema knjigama. Knjiga koja je pred vama svjedoči o putu jedne obitelji, ali i o smrti knjižarstva u Zagrebu. O nacionalizacijama i privatizacijama, o Zagrebu kakav je nekoć bio i kakva više nema. O traganju za odgovorima na pitanja koja nikada nisu odgovorena ili ih možda nisam ni postavila. Jesam li barem djelomično odgovorila na njih? Ponešto zacijelo jesam, a mnogo je toga nestalo u desetljećima vremena koje je zauvijek prošlo. Ipak, ostalo je ono najvažnije, knjige, Kuglijeve knjige.